Pitanje, zanima me da li je potrebno učiti naglas kada muž predvodi namaz prve bračne noći. Ovo je jedno malo i interesantno, a i lijepo pitanje. Određen broj učenjaka je smatrao da kada mladenci prvu noć, znači prva njihova bračna noć, da je lijepo i pohvalno kada se odvoje od naroda nakon svadbe, počnu svoj taj bračni život, da je lijepo da klanjaju dva rekiata. Definitivno postoje hadisi Božih poslanika koji govori o tome, ali postoje određene predaje e, ashaba, tabi'ina, ljudi iz prvih generacija koji su smatrali da je lijepo da oni taj svoj bračni život započnu sa klanjanjem dva rekijata. Tako da nema smetnje da se klanjaju ta dva rekiata, e, da se klanjaju u džematu, muškarac će predvoditi ženu, E sada klanjati naglas ili ne, ako su naveći, znači ta dva rekiata, inšala nema ništa sporno da se uči naglas. A ako bi imao tremu, ne zna da li žena zna više od njega Kur'ana, da li on bolje uči od nje ili ona od njega, ima tremu zbog svega onoga što ga očekujete prve bračne noći ako bi učio i u sebi ako Bog da neće, neće pogriješiti. Tako da generalno, znači ta dva rekiata, i ako se ne bi klanjali nije greška. Ako se klanjaju, nije ako Bog da opet greška. E, muškara će predvoditi ženu ako već klanjaju, on će biti imam. E, znači ako se radi da su naveći stupili u taj bračni svoj život, onda nema smeti da klanja i uči naglas. Ali ako bi jednostavno uh, imao i tremu i neugodno mu bilo, ako bi učio u sebi, klanjali u džematu, znači, a on u sebi uči, inšalaviznila njihov namaz je ispravan. <hums>